mladih monumentalno je zdanje projektirano sredinom 70. godina u Splitu. Iako je prvotno zamišljen kao centar za izvedbene umjetnosti s podupirućim prostorima, njegova gradnja nikad nije u cijelosti završena. Od kraja 80. godina razne organizacije i pojedinci naseljavaju prostor prilagođavajući ga vlastitim aktivnostima. U 90. Dom mladih postaje centar nezavisne kulturne scene. Split je zatvoreni grad. Split treba komunikaciju sa svijetom. Sa Hrvatskom prvo, onda sa čitavim svijetom. Ovaj prostor mu to može omogućiti. Ovaj prostor je toliko jak. Današnji korisnici su brojne organizacije koje se bave različitim djelatnostima karakterističnim za nezavisnu scenu. Izvedbenim, likovnim, novomedijskim, audiovizualnim umjetnostima, galerijskim djelatnostima, urbanim i ekstremnim sportovima, arhitekturom i urbanizmom, književnosti, razvojem i istraživanjem queer kulture, aktivizmom, organizacijom različitih društvenih događanja, volontiranjem i upravljanjem. Osim što pružaju brojne usluge kao pojedinačne organizacije, korisnici doma prepoznali su potrebu zajedničkog djelovanja za opći boljitak. U partnerstvu s gradom pokreću projekte kojima pokušavaju unaprijediti prostorne i materijalne uvjete za produkciju, izvan institucionalnu edukaciju i prezentaciju kulturnih i umjetničkih sadržaja. Društveno-kulturni centri su mjesta na kojima građani mogu realizirati svoje interese kroz slobodnu participaciju u novim ili postojećim inicijativama. Svaki društveno-kulturni centar je drugačiji i odražava specifične potrebe sredine u kojoj se razvija. Sudioničko ili participativno upravljanje je sudjelovanje građana u osmišljavanju, produkciji i prezentaciji kulturno-umjetničkih i drugih sadržaja, te sudjelovanje u donošenju odluka o upravljanju javnim dobrom. Ukoliko ti se sviđa naša priča, možeš nam se pridružiti. Za više informacija posjeti našu stranicu i pronađi aktivnosti koje te zanimaju i kako se uključiti.